Dragi gledatelji i gledateljice, dobrodošli u Školski magazin. S vama je Dajana Huzjak. Pozdravljam vas, dragi gledatelji i gledateljice, i pozivam vas da pogledate što smo vam pripremili u idućih 20 minuta. U Varaždinu je održan susret europskih talent točaka. Kako iskoristiti tuđa iskustva u pokretanju vlastitog start-upa? Učenici i nastavnici uče životne vještine. Što pokazuje slika zdravlja Varaždinske županije? Što donosi nova sezona u Centru za mlade i nezavisnu kulturu P4 u Varaždinu? Varaždinska županija bila je domaćin trećem susretu registriranih europskih talent točaka u Hrvatskoj. Europska mreža za podršku darovitima okuplja 25 centara za darovite te približno 400 točaka darovitosti iz 44 zemlje svijeta. Bila je to prilika za razmjenu iskustava i stjecanje novih znanja o značaju rane identifikacije, kreativno-produktivnoj darovitosti te o budućnosti obrazovanja. Druga međunarodna tematska konferencija o razvoju talenata u Varaždinskom hotelu Turisti na platformi Zoom okupila je eminentne stručnjake u području rada s visoko motiviranom i motiviranom djecom i mladima iz Nizozemske, Njemačke, Škotske, Slovenije i Mađarske, te velik broj sudionika koji imaju želju unaprijediti se u području rada s darovitima. 90% svih sudionika je prisutno preko digitalnih mreža, odnosno digitalnih alata. Ukupno nas ima prijavljeno 1100 sudionika i što reći, izuzetno smo zadovoljni i sretni što je takva potpora programu rada sa nadarenim djecom i učenicima. A ono što je još jedna velika značajka ovogodišnje konferencije, da imamo vrhunske predavače iz Europske talent mreže. Ja se tu moram zahvaliti i Europskom vijeću za nadarene i Europskoj mreži za potporu nadarenima, kao i Ministarstvu znanosti i obrazovanja na dosadašnjoj, sadašnjoj i budućem pokraviteljstvu. Trud koji Varaždinska županija ulaže u rad s nadarenom djecom prepoznali su mnogi. Hrvatska, a posebno Varaždinska županija, čine mnogo za nadarene učenike i mislim da su primjer za mnoge zemlje u svijetu. U mojoj zemlji, Nizozemskoj, bavimo se nadarenom djecom prilično dugo, oko 30 godina, ali zapravo mislim da bismo mogli učiti od Hrvatske. Ono što mi se stvarno sviđa je potpora županije za ovu vrstu obrazovanja. Svaki put mi je drago biti ovdje i vidjeti kako su entuzijastični nastavnici i psiholozi koji rade u ovom području. Jučer sam slušala o tome kako su u škole i u svoju praksu unijeli promjene, što je zbilja prekrasno. Vrlo sam ponosna što sam ovdje na ovoj konferenciji. Činjenica da vrhunski stručnjaci u području nadarenosti izlažu na ovoj konferenciji znači puno. Znači da su i oni shvatili kako radite u ovom području. Državni tajnik u Ministarstvu znanosti i obrazovanja Tomislav Paljak je naglasio kako Varaždinska županija postaje sinonim konstantnog stvaranja nadstandarda u obrazovanju. Ona je napravila iskorak u svim segmentima razvoja obrazovnog sustava, a što se tiče rada sa talentiranima i darovitima, napravila je jedan koncept koji je priključen na najbolje prakse u Europi i svijetu i taj kontinuirani rad sa darovitim učenicima evo dobiva i svoje obličje u vidu ovakvih međunarodnih konferencija, što je posebno značajno i drago mi je reći iz pozicije institucije ove države, Ministarstva znanosti i obrazovanja, kako je to itekako prepoznato i kako ministarstvo apsolutno podupire i ovakve događaje i ovakav način rada. Izuzetno je važno na vrijeme prepoznati nadarenost djece. To se ne može raditi u redovitim sustavima zato što je za to potrebna dodatna edukacija. Ovi stručnjaci europski i činjenica da je Varaždinska županija europski talent centar. Dakle, pokazuju način na koji se to radi i kod te rane detekcije u stvari u tim centrima izvrsnosti se šalje povratni impuls prema školama kad je već dijete na taj način identificirano. To je najvažnije, to je ono što želimo napraviti na nacionalnoj razini. Poticat ćemo stvaranje centara izvrsnosti na svim prostorima da budu podrška osnivačima kao što je to ovdje napravljeno u Varaždinskoj županiji.
Varaždinska županija gradi sustav jednakih šansi, zato je potrebno izgraditi još dodatnog učeničkog i sportskog prostora, naglasio je župan. Trenutačno je u pripremi jedan investicijski boom vrijednosti 400 milijuna kuna. Paralelno s time vodimo brigu o opremanju tih škola, kabineta i laboratorija, čemu smo svjedočili prije koji mjesec dana obilaskom naših centara izvrsnosti. A danas imamo jednu nadogradnju gdje 1100-1200 naših profesora, učitelja, nastavnika prisustvuje ovoj konferenciji, drugoj međunarodnoj tematskoj konferenciji razvoj talenata, kako bi bili što spremniji da svoje znanje, iskustvo, vještine prenose na naše učenike. Na konferenciji su dodijeljene diplome drugoj generaciji polaznika usavršavanja Rita Practitioner Hrvatska. Naime, Varaždinska županija i Centri izvrsnosti Varaždinske županije 2020. godine započeli su suradnju sa sveučilištem Radboud iz Nizozemske na izvođenju ovog programa usavršavanja. 20 diplomanata sa završenom specijalizacijom postali su praktičari edukacije za darovite i ta svoja znanja mogu prenositi dalje. Kako pokrenuti vlastitu startup tvrtku, koje prepreke treba prijeći, na što treba obratiti pozornost, kakvi su trendovi industriji video igara i što se mijenja uvođenjem blockchaina. Na ta i druga pitanja učenicima elektrostrojarske škole u Varaždinu odgovarao je jedan od najpoznatijih poduzetnika gaming scene u Hrvatskoj, Dejan Radić. Dejan Radić jedan je od začetnika hrvatske industrije video igara. Time se počeo baviti 1998. godine. Dio svog bogatog iskustva iznio je učenicima elektrostrojarske škole Varaždin, koja zajedno s udrugom Svima sudjeluje u projektu U niskom startupu. Projekt financira Ministarstvo znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske, a cilj mu je unaprijediti znanja učenika o pokretanju vlastite startup tvrtke. Nakon 24-5 godina staža u gaming industriji i dalje nastavljam istim putem. Međutim, ovaj puta sa dodatkom da se igre na kojima radimo razvijaju na blockchain tehnologiji. Mnogi su već čuli za Metaverse, za Play to Earn video igre. To je ovako uzbudljivo područje koje vjerujem da će u sljedećih 10-15 godina zaživjeti na način da će postati mainstream. Blockchain daje novu dozu uzbudljivosti video igrama jer omogućuje igračima da uz igranje usput i zarađuju. Istovremeno otvaraju se mnoge poslovne prilike za ljude koje i za kompanije se više poznaju zapravo interesantnost metaverse, takozvanog buzzworda koji sad imamo, koji kola po medijima. I vjerujem da će kroz vrlo kratko vrijeme zapravo otvoriti se radna mjesta, novi infuks novaca i možda nekakve nove generacije klijenata koji sad dolaze će ostvariti sebe kroz takav pristup igri i poslu. Vrijednost Dejanove tvrtke prepoznao je Playrix, druga najveća globalna mobile gaming kompanija koja je preuzela, a Dejan je krenuo dalje osnovavši novu tvrtku. Okolnosti za poduzetnički početak su se promijenile posljednjih 20 godina, ali i dalje se treba nositi s izazovima. Tada je bilo možda lakše, u kontekstu bilo je manje saturirano tržište, a danas je izazov u kontekstu što imate danas dobru tehnologiju, imate mogućnosti advertisanja, imate mogućnosti naprednih tehnika, monetizacije itd. Međutim, jako je saturirano tržište. I trebate pogoditi nišu, puno sreće, puno znanja. Dakle, izazovi su samo malo drugačiji, ali postoje. Na pokretanje i uspjeh startup poduzeća utječe niz čimbenika, no neki od njih su presudni. Jedan od njih je svakako trud, upornost, naravno, koji u svemu drugom, izuzetna doza sreće, evo mi smo to na sreću imali, sreću na sreću, i biti spreman na stalnu promjenu. Dakle, to isto meni je izuzetno važno naglasiti. Dakle, konstantno mijenjano je ono što je sigurno u životu. Sve se mijenja, pa tako se mijenja možda i pristup i gamingu, poslu, životu. I biti svjež oko toga, biti spreman na promjenu je možda jedan od sigurno recepata za uspjeh. A hoće li netko od ovih mladih ljudi primijeniti recept za uspjeh, ostaje nam vidjeti. Mladi, a sve više i djeca, velik dio vremena provode uz računala i mobitele.
Tradicionalne vještine se zaboravljaju, a s njima nestaje i fina motorika. Kako bi to promijenili te povećali kreativnost, spretnost i snalažljivost učenika, nastavnice i učenici iz Hrvatske, Slovenije, Španjolske i Italije odlučili su organizirati radionice za učenje životnih vještina. Dio je to međunarodnog projekta koji financira Europska unija. Prva osnovna škola iz Varaždina partner je u još jednom Erasmus Plus projektu. Ovaj put vrijednom 115.000 eura, u sklopu kojeg učitelji i učenici usavršavaju svoje životne vještine u raznim radionicama. Zbog korone, nažalost, putuju samo učitelji, bez djece, ali zadatak je da kad se vrate u svoje matične škole, da odrade one iste radionice koje su ovdje naučili sa svojim učenicima. Tako radimo neke tradicijske radionice, neke nove, sportske, zdrava prehrana. Znači, recimo, kod nas je bila radionica zdravi doručak na stari način i na moderan način. Stare igre koje smo radili, anketu sa bakama i djedovima koji su oni igre igrali i koje preporučuju sadašnje svojim unucima da sad igraju. Šivali smo na mašinu, učili smo šivati na mašinu. Evo, čekamo sad sljedeće radionice u Španjolskoj i Italiji da naučimo od njih još nešto. Primjećeno je da djeca danas imaju slabije razvijenu motoriku od svojih vršnjaka u ranim generacijama. Stoga su neke od vještina usmjerene upravo na poboljšanje pokretljivosti i spretnosti prstiju na ruci. Dakle, ova radionica danas je povezana isto s finom motorikom, a onda smo to povezali s jednom tradicijom. Naprimjer, bili smo u Sloveniji mjesec dana, pa su oni radili isto tako slične cvjetiće od krep papira koje su tradicijske ovdje u našem kraju, pogotovo u Marovskom kraju, ali i u Zagorju, koji se zove kinč. Sličnu radionicu smo imali u Sloveniji, pa smo mi htjeli pokazati da mi isto imamo slično, znači vidimo naše sličnosti, a isto tako i razlike. Ova radionica je super, cure su nas naučile puno novega cvijeća, bili smo i u telovadnici gdje smo se malo razgibali, ker je gibanje zelo pomembno za naše zdravlje, tako da super je bilo. Polaznici radionice kinč su naučili izrađivati uz pomoć članica kulturno-umjetničke udruge Magda i Luiza iz Mađareva. Može biti za bilo kakve prigode, može biti za Božić, za Uskrs, za vjenčanja, može se recimo svadbeni buketi, pa čak i oglavlje za mladenku, pa za salu kititi. Onda za Božić radimo kuglice, pureke, ježeke, lanceke, sve za bor. A za Uskrs isto sad smo počeli ove godine, vidite, i kuglice isto od papira, sve od papira. Vještina izrade kinča prenosila se s koljena na koljeno. Ja sam to od svoje mame nešto naučila i poslije smo onda išli još kod jedne gospođe starije tamo u selu koja je još to puno radila i tako da nama. I onda još to nije bilo tu i tam nešto, tek smo mi počeli, a sad je to sve više. I jako puno kod mladih idemo u vrtiće, pa s djecom imamo radionice, škole, radionice. A čak i staračke domove idemo isto pa da se neki prisjete malo stariji kako se to radilo. I učimo cijeli život i mi. A i generacija odrasla uz računala i mobitele rado uči izrađivati kinč. Ja sam radila više na cvijeću, ali mogu se raditi i uskršnja jaje, tako nekakve druge ukrasi. Je li teško? Pa nije, samo treba biti vješti, malo s prstima više raditi. Ne smijemo biti brzopleti, nego malo sporije i potrudit se. Mislim da su jako dobri ukrasi ili za poklon nekome ko voli takve stvari koje su više od srca nego neke skupe. Tako da mislim da ću to upotrijebiti u nekim poklonima u budućnosti. Projekt životne vještine koji je počeo 2019. a završava u kolovozu ove godine, prilika je za stjecanje novih vještina, ali i za upoznavanje tradicije i njezino očuvanje. Prema procjeni Svjetske zdravstvene organizacije, više od 13 milijuna ljudi diljem svijeta tijekom godine umire zbog posljedica zaraznih ili kroničnih bolesti uzrokovanih štetnim promjenama u okolišu, globalnim zatopljenjem, onečišćenjem zraka, vode, tla i hrane. Stoga je ovogodišnji Svjetski dan zdravlja obilježen pod motom Naš planet, naše zdravlje.
Živjeti zdravo naziv je javno zdravstvene akcije koju je povodom Međunarodnog dana zdravlja 7. travnja organizirao Zavod za javno zdravstvo u suradnji sa Sveučilištem Sjever, Medicinskom školom u Maruševcu i Prirodoslovnom, Rudarskom i Kemijskom školom Varaždin. Učenici i studenti sudjelovali su u prezentaciji zdravog životnog stila. Prolaznicima koji su zainteresirani mjerimo krvni pritisak i mjerimo glukozu u kapilarnoj krvi u svrhu prevencije kroničnih nezaraznih bolesti kao što su dijabetes ili hipertenzija. Osobama koje imaju visoki šećer kažemo im znači da možda se nađu sa svojim doktorom pa da porazgovaraju o tome, znači da možda da se počnu više baviti fizičkom aktivnošću, pravilnijom prehranom, a isto i vrijedi zapravo i za znači, prolaznike kojima se otkrije visoki tlak. Kod njih je isto znači, specifično da im napomenemo da smanjuju unos soli, a isto tako znači da se počnu pravilnije hraniti, da izbace previše masnoće iz prehrane. Prolaznici su mogli kušati zdrave smutije i naučiti kako se pripremaju. U smuti s mlijekom stavili smo bananu, kakao prah i mlijeko naravno. A u smuti s vodom stavili smo bananu, jabuku i kelj i uz to smo dodali i vodu. Pa smuti se preporučuje jer može biti kao i među obroka što nama jako koristi jer ne moramo uzimati nezdrave grickalice ili slično tome, nego uzimamo smuti na nadomjestak prehrani i onda smo siti i mislim da je dobro uzimati ga svaki dan. Građani su mogli osjetiti učinke masaže na stolcu i sjedenja na lopti te pravilno naučiti nordijsko hodanje. Akciji se odazvalo i Super Srce. Super Srce je maskota Zavoda za javno zdravstvo Varaždinske županije. Znači mi smo izradili ovaj kostim i predstavljamo na svim javnozdravstvenim akcijama u organizaciji našeg zavoda. Promoviramo zdrave aktivnosti, zdrav način života, prevenciju ovisnosti, uglavnom to. Slika zdravlja Varaždinske županije posljednjih se godina promijenila. Da, kod nas je u proteklih nekoliko godina, ako sada isključimo COVID kao uzrok smrti koji se pojavio unatrag 2 godine, pojavile su nam se recimo komplikacije dijabetesa kao treći po redu uzrok smrti nakon kardiovaskularnih i malignih bolesti. Stoga smo mi u Zavodu za javno zdravstvo pokrenuli savjetovalište za prevenciju rizika povezanih s prehranom, gdje na interdisciplinarni način savjetujemo građane koji boluju i od dijabetesa i od kardiovaskularnih bolesti, pa i od poremećaja prehrane, što je u spektru mentalnog zdravlja, ali sa malo ulaganja i malo resursa, evo uz podršku Varaždinske županije, može se djelovati preventivno. I svatko od nas može djelovati preventivno, te tako poboljšati svoje zdravstveno stanje. Pa s obzirom da smo svi skloni tom sjedalačkom načinu života, definitivno izdvojiti svaki dan barem 30 minuta za brzo hodanje, neku vrstu kretanja, 2 puta tjedno, možda neki intenzivni trening, tko može. Dakle, povećati unos biljnih namirnica, voća, povrća, smanjiti unos crvenog mesa, dakle prestati pušiti ukoliko se puši i biti umjeren sa pijenjem alkohola. Usvajanjem zdravih životnih navika pridonijet ćemo ne samo očuvanju vlastitog zdravlja, nego i smanjenju zagađenja okoliša, što je preduvjet zdravog života na zemlji. Počela je nova sezona u Centru za mlade i nezavisnu kulturu P4 u Varaždinu. Pod sloganom Opet nova sezona, ekipa iz P4 i ovaj put osmislila bogat program događanja, aktivnosti i radionica namijenjenih onima koji žele na kvalitetan način provoditi slobodno vrijeme, izraziti svoju kreativnost, nešto naučiti, družiti se i dobro se zabaviti. U Opet novu sezonu mladi iz Varaždinskog P4 ulaze s dobrim iskustvima iz prošle sezone, kad su organizirali više od 20 različitih programa. Imali smo više od 2000 mladi što smo mi uspjeli kao izbrojati zbog naših i potpisnih lista i što smo trebali imati trekking zbog koncerata, tako da smo zadovoljni. Ove godine nadamo se da ćemo poduplati tu brojku. Čuli smo da bi se mogle mjere ukinuti, što znači da će imati puno više mjesta, a bit će zapravo i mladi puno voljniji doći u ovaj prostor. Napravili smo i kratki upitnik za feedback na kraju godine, znači na kraju 2021. gdje smo dobili više od 100 odgovora od mladih, gdje smo stvarno dobili većinom, pa ja bih rekao 90% pohvala, ovih 10% su bili prijedlozi za naše poboljšanje i to smo uzeli u obzir za ovu godinu. Ovo sezonski program podijeljen je u 3 pravca, kultura, radionica i dokolica. Nastavljamo sa kulturom.
gdje se fokusiramo na teatar u P4, dakle nezavisna kazališta i gostovanja ovdje u P4. Nastavljamo sa Kvart festivalom, sa Hladovinom. Ove godine nastavljamo i sa Music P4, dakle imat ćemo otvoren poziv za lokalne regionalne izvođače da predstave svoju glazbu i da ih promoviramo. Na kraju krajeva dobit će nagrade u 11. mjesecu, to smo nazvali MP4 Awards. I krećemo sa novim programom što se tiče kulture, to je koncertna sezona gdje ćemo svaki mjesec imati koncerte, recimo neafirmiranih izvođača iz cijele Hrvatske. U plesnoj storytelling radionici i u psihosocijalnoj radionici mladi će moći poraditi na svom osobnom i kreativnom razvoju, dok se programski pravac Dokolica orijentira na slobodno vrijeme. U sklopu njega mladi će moći steći nove kulinarske vještine ili naučiti kako jeftino ili čak besplatno putovati svijetom. Moram napomenuti da recimo tu treću programsku cjelinu su kreirali sami mladi na temelju upitnika gdje su predlagali svoje ideje, pa imamo sve od društvenih igara pa do putopisa i razno raznih ostalih igri i provođenja slobodnog vremena. Sadržaj i programa u P4 podržava velikim dijelom financira grad Varaždin. Meni je prekrasno svaki put doći u ove prostore, zato jer vidim da se oni sa ljubavlju odnose prema tim prostorima i da ovih 350.000 kuna koliko grad godišnje izdvaja za Centar za mlade P4 su možda i najbolje uloženi novci iz gradskog proračuna. Ovo što sam sad vidio, to je stvarno puno sadržaja od koncerata, od radionica, od kulture i to je pokazatelj da mladi u Varaždinu nisu prepušteni ulici, nego da postoje sadržaj i programi za njih. Godišnji program u P4 osmislila je i provodi Udruga mladih Vuk, no u organizaciji sudjeluju i druge udruge koje djeluju u P4. Filmsko-kreativni studio Vanima, umjetnička organizacija Vrum, umjetnička organizacija Glugali, Nus Energetic. Provjerite program P4 i provedite slobodno vrijeme na kreativan i zabavan način. Vidimo se uskoro s novim TV prilozima i pričama. Do tada pratite nas na Facebooku i Instagramu, a ako ste propustili neku od naših prethodnih emisija, možete je pogledati na YouTube kanalu Prve školske televizije i na stranici www.skolska-tv.com. Lijep pozdrav! Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.